Klinička bolnica Sveti Duh ima godišnji proračun otprilike od 80 milijuna eura puta onih famoznih gubitaka. A u posljednje 3 godine, znate koliko su sanirali gubitaka? 27 milijuna eura. A znate ko je sanirao te gubitke? Država. Znači, država je u protekle 3 godine u Kliničku bolnicu Sveti Duh uložila trećinu njenog godišnjih prihoda, znači u posljednje 3 godine, 27 milijuna eura. Ok, možemo ostati na ovome, neka vam ostane bolnica Sveti Duh, ali onda, dame i gospodo, tamo i bivša ravnateljica, koju više neću nime spominjati, da joj ne nanosimo preveliku bolu, onda preuzmite financijske obveze i plaćate svoje dugove. Formula je vrlo jednostavna. A ista takva formula dolazi iz Europske komisije. Ljudi moji, onaj koji plaća, neka i odgovara. Onaj koji plaća, neka i vodi. A upravo je to i uvjet, znači to preuzimanje upravljačkih prava od strane države za isplatu koverte iz nacionalnog programa za oporavak i otpornost od gotovo 385 milijuna eura, koje sad s ovakvim ustavnim tužbama platforma možemo zapravo uskraćuje zagrebačkim i hrvatskim bolesnicima. Svi znate koliko se i ljudi iznad Zagreba liječi u svim zagrebačkim bolnicama, tako i u Kliničkoj bolnici Sveti Duh. A kako izgleda kad se politika i one nekakve vrlo čudne ideologije koju čitavu zdravstvenu zaštitu temelja na tome jel se negdje provodi namjerni pobačaj ili ne promjeni, svi znate kako to izgleda, a najbolje se vidjelo i po ne tako davnome kaosu koje smo vidjeli svi vrlo brzo i zaboravili, dobro da se ruže stvari brzo zaboravili, koje je tamo vladao, kad je prošla ravnateljica vodila taj sustav. Platforma Možemo bi pokazala kako vodi i kako može voditi jedan tako veliki sustav kao što je jedna klinička bolnica. Zaključno, ponovit ću, jedno je lupanje lonci na ležanje po cesti, drugo je vođenje ovako ozbiljnog sustava kao što je grad Zagreb. Dragi moji aktivisti, upadali ste vi drugima na tiskovne konferencije, tako da na kraju ove tiskovne konferencije mogu završiti sa šalom, pa kažem pustite i gospodina Pernara da upada na vaše tiskovne konferencije. Jer kako gospodin Pernar traži svoja svjetla pod pozornicom, isto to, ali isto to ste radili i vi kada ste bili na mjestu gospodina Pernara. Samo ste bili malo još i agresivniji, on je sam, a vas je bilo jako, jako. I uspjeli ste prevariti i zagrebačku i hrvatsku javnost.